Evo, stavlja se još jedna od epizoda u zapravo nesposobnosti gradske uprave u upravljanju sa gradom, nažalost moramo reći, jer ima tu i dobrih stvari, ali očigledno mi se čini da su počele dominirati nekakve negativne ili ishitrene odluke. Ono na što smo se htjeli osvrnuti primarno na ovoj tiskovnoj konferenciji, ova priča sa obrazovanjem u gradu Zagrebu i sa školskim odborima, ali evo iskrsnulo je i novi plan odvoza naplate komunalnog otpada, pa to mi će moj kolega gradski zastupnik u nastavku. Ja ću se bazirati na ovu prvu temu što se tiče samog rada obrazovnog sustava grada Zagreba. Evo, kao što znate, priča sa izborom školskih odbora u gradu Zagrebu koji već traje, sad će biti evo peti mjesec, četiri mjeseca nakon početka školske godine. U petak je gradonačelnik održao sastanak sa Savjetom za obrazovanje grada Zagreba gdje je predstavio i kurikulum gdje rade građanskog odgoja. Mi pozdravljamo da pače takve inicijative, ali među ostalom ima i onaj škola i onaj takozvani šiz predmet gdje oni namjeravaju učenike uputiti u tome u funkcioniranje i probleme rada u svakodnevnom životu. Očigledno i gradska uprava će treba prva proći taj predmet jer ne prepoznaju probleme u samom obrazovanju grada Zagreba. Priča sa školskim odborima kao temeljnim institucijama upravljanja gradu Zagrebu. Kao što znate, u gradu Zagrebu visi o tome rad 253 osnovnih i srednjih škola, skoro 96.000 učenika, ima svakodnevne probleme koji se trebaju riješiti. Mi od gradskog ureda za sada nismo vidjeli nikakvu potporu osim razvoja i uvođenja novih predmeta svakodnevnom radu obrazovnih ustanova. Sad za vrijeme COVID-a, kad su većina zagrebačkih škola suočena sa osnovnim načinom funkcioniranja, imaju svakodnevne probleme zbog velikog bolesti i nastavnog osoblja i učenika i zbog COVID potvrda, koliko mi imamo informacije, grad Zagreb nije pružio ni osnovnu financijsku potporu, ali ni bilo kakvu drugu, da bi zaštitio te iste nastavnike i učenike na svakodnevnoj bazi. Zaštitna oprema od gradskog ureda nije isporučena gradu Zagrebu. Sa druge strane, natječaj za školske odbore raspisan je 9. kolovoza. Po zakonu, školski odbori su trebali donesti plan i program rada i kurikulum za tekuću školsku godinu do 7. listopada 2021. godine. Danas je, evo ga, 24. siječnja, već smo ušli u drugo polugodište ove školske godine. Školski odbori još nisu formirani i imenovani je jedino od strane gradske uprave, 80 članova stranke Možemo, a ostali dvoje predstavnika od strane grada koji je javnost htjelo je trebalo izabrati zbog transparentnosti, do danas nije izabrano. Koliko imam informaciju, preko 700 i nešto ljudi prijavilo se na taj natječaj, niko od njih do danas nije dobio informaciju da li je izabrano školske odbore, dok s druge strane obrazovni sustav nema zakonsku legitimitet i potporu raditi sa krnjim školskim odborima, a iz druge strane imaju velikih problema u funkcioniranju tih školskih odbora, jer i ti članovi školskih odbora su pokošeni često puta ovom pandemijom. Tu se ne radi samo o tekućim stvarima, ovdje se radi i o velikim financijskim problemima, velikim kadrovskim problemima, jer kao što znate, sam ravnatelj ne može donesti odluku o trajnom zapošljavanju ili o zamjenama bez odluka školskih odbora.